Evo samo da vidimo šta je psihopata Matija Babić napisao o najnovijoj objavi, za koju nije imao hrabrosti da je ostavio u prvobitnom stanju, nego je 14 puta uređivao svoju objavu u kojoj je poziva na paljenje državnih zgrada i crkvi i ubijanje. Evo sad objava po novome ovako izgleda. Deseci tisuća poslova propašće zbog korone i mjera oko korone. Svi ti ljudi koji će ostati bez poslova i svega što su u životu stvarali, isto nas znaju da dok se njihove poslove odlukom stožera zatvaraju, crkva odlukom stožera ostaje otvorena. I tako dalje, i tako dalje. Sad ovaj dole sporni dio u kojem je on prvobitno, vidit ćete šta napisao, je malo preuređen i sad piše da postoji svjetsko prvenstvo u prihvaćanju ponižavanja, Hrvati bi osvojili prvo mjesto. Da postoji svjetsko prvenstvo u prihvaćanju ponižavanja, Hrvati bi osvojili prvo mjesto. Svaki njihov čitavi prozor dok na vašim vratima piše zatvoreno, svaka njihova zaštićena i obasjena građevina dok su vaši poslovi srušeni, svaka njihova glava koja je na vlasti dok je vaša na konopcu, dokaz je da od Hrvata možeš raditi kretene kad god želiš. Šta god im oduzmeš, možeš još više. Znači, to je sad objava koja je najnovija na njegovom profilu, a sad pogledajte povijest uređivanja. Znači, psiho je imao ravno 14 povijesti uređivanja, 14 puta je uređivao. Evo ga, juče je 16.47, tu je valjda neke pravopisne greške, ispravljaju 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Prije 7 sati počeo uređivati, jer je vidio da se priča prilično zakotrljala i da bi mogao popuštiti krivičnu prijavu. I prvobitna objava je glasila ovako, sad da skratim. Da postoji svjetsko prvenstvo u prihvaćanju ponižavanja, Hrvati bi osvojili prvo mjesto. Da postoji svjetsko prvenstvo u prihvaćanju ponižavanja, Hrvati bi osvojili prvo mjesto. Svaki njihov čitavi prozor dok na vašim vratima piše zatvoreno, svaka njihova zaštićena i obasjena građevina dok su vaše poslove srušene, svaka njihova glava koja je na vlasti dok je vaša na konopcu, dokaz je da od Hrvata možeš raditi kretene koliko god želiš, što je godinu duž, možeš još više. To je zadnja. Malo smo se pogubili. Napisao je prvo ovako, pa je promijenio, jer to je manijak, on je pun mržnja, on jednostavno to izlazi iz njega, to je džavo. Evo tu, znači ova tu, 16.50. Da postoji svjetsko prvenstvo u prihvaćanju ponižavanja, Hrvati bi osvojili prvo mjesto. Svaki njihov nerazbijeni prozor na zgradama vlasti i crkve, svaka njihova građevina koja ni nakon ovog nije u plamenu, dokaz je da od Hrvata možeš raditi kretene koliko god želiš. Da god im oduzmeš, možeš još više. Evo, to je to. Pa je malo pratio medije, vidio kako se priča zakotrljala i onda je to počeo mijenjati i sad imamo to što imamo. Ali neće dobiti krivičnu prijavu, nek se ne boji, u ovoj državi nema zakona, nema pravde. Da je takav isti status napisao, ne znam, o Romima, o Srbima, završio bi u zatvoru. A pošto je pisao o katolicima, neće završiti u zatvoru i neće mu se dogoditi ništa. Eto, to je to. Živi bili, pa vidimo.